Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti STV-a. U Osijeku je po četvrti put organiziran hod za život, obitelj i Hrvatsku. Okupljeni sudionici hodali su od Tvrđe do glavnog gradskog trga, iskazujući solidarnost, poštovanje i ljubav prema nerođenom djetetu, njegovoj majci, ocu i cijeloj obitelji, uz poruku kako je pravo na život temeljno ljudsko pravo koje treba čuvati od začeća do prirodne smrti. Moja pjesma i dobro raspoloženje sudionika Osječkog hoda za život još na okupljanju na trgu u Tvrđi. Njihov je, kažu, cilj samo pozitiva i ljubav, ali uz jasnu poruku kako ljudski život kreće začećem. Ljudski život kreće od trenutka začeća i želimo da Hrvatska bude zemlja u kojoj će se ljudski život štititi od samog početka. Želimo zakon koji će štititi ljudski život od njegovog početka. Svi medicinski fakulteti u Republici Hrvatskoj slažu se i znanost je bez sumnje potvrdila da ljudski život počinje začećem. Ovogodišnji moto hoda za život je ne zaustavljaj otkucaj moga srca, samo daj mi ljubav. Odnosi se, kažu ovi ljudi, na svu nerođeno i rođenu djecu za koju oni žele samo ljubav. Vidite, puno nas ima, nas dosta. Svi mi želimo poručiti da život počinje začećem i apelirati na pravo na život. Pravo na život svakog nerođenog djeteta. I ovim putem pozivamo političare na lokalnoj, ali i na nacionalnoj razini da se ohrabre, da skupe hrabrosti i da zaštite zakon star iz 1978. godine, da ga zaštite i naprave zakon u skladu s 21. stoljećem. A političari različitih sustavova, dok su jedni došli dati potporu hodu za život, drugi su organizirali prosjedno okupljanje uoči njegovog početka. Danas smo došli poslati poruku da je pravo na izbor čovjeka, odnosno žene, jedno od temeljnih ljudskih prava. Želimo poručiti da ovakvi skupovi kao što je ovaj su na tragu onog konzervativizma i onog nazadnog razmišljanja u kojima se pokušavaju zatirati osnovna ljudska prava, i zbog toga želimo poručiti da u Osijeku konkretno postoji glas razuma koji će ponuditi drugi način razmišljanja u odnosu na ovo što nude ovi ljudi. Uz sve probleme koje žene imaju, tu imamo različite inicijative koje pod krinkom nekakve navodne molitve ljubavi, ljudskih prava, znanosti, zapravo propitkuju njihova ostvarena prava, žele ih dokidati. Mi to ne želimo dopustiti, borit ćemo se za ravnopravno tolerantno društvo i svim ženama poručujemo da budu hrabre i od te borbe ne odustaju nikada. Ja sam inače svake godine, evo i ove i prošle godine, Domovinski pokret, kako jačamo Osijeku, tako i na ovaj način i podržavamo naravno hod za život. Jednostavno, točno tako kako kaže sama izjava, mi smo za život, mi smo tu i hodamo i za sve one koji mogu biti, koji ne mogu, za sve majke, evo imamo uskoro i majčin dan, za sve one koje trebaju roditi, tu smo podrška. Naravno da sustav treba puno bolje dati podršku svim tim majkama, svoj toj djeci koja se trebaju roditi, ali jednostavno, kao što i vi i ja i svi mi smo rođeni, imamo pravo živjeti, mislim da imamo, da imaju pravo živjeti i ti koji nemaju pravo glasa jer se još utrobi, niko ih ne čuje, najmanji su, najranjiviji, e tu smo da ih zaštitimo. A u tom cilju i krenuo je ovogodišnji osječki hod za život uz pjesmu i s brojnim zastavama i transparentima na početku kolone, koja je krenula iz Tvrđe put Europske avenije prema glavnom osječkom trgu u centru grada. Jedna duša nas boje, istom su pjesmom i dočekani sudionici hoda za život, obitelji Hrvatsku na trgu Ante Starčevića. Hvala vam što ste i ove godine došli hodati za život i podržati ono najvrijednije što imamo, ljudski život. Osim u Osijeku, hodalo se za život ove subote i u Zadru, a u ovogodišnju kampanju ukupno je uključeno 12 hrvatskih gradova. Iz godine u godinu bore se za zaštitu prava svoga naroda te očuvanje tradicije i kulture, a ujedno njeguju odnose s domaćim stanovništvom. Od osnivanja do danas susreli su se s brojnim izazovima, no i pozitivnim promjenama prema kojima idu i dalje. Riječ je o Demokratskoj zajednici Mađara Hrvatske, koja je svečanom sjednicom u Osijeku proslavila 30. obljetnicu svoga osnutka.
Da Hrvatska brine o svojim manjinama potvrđuju i 3 desetljeća rada i djelovanja Demokratske zajednice Mađara Hrvatske. Još 1993. osnovali su je mađarski znanstvenici i pedagozi nakon istupanja iz Saveza Mađara Hrvatske. Od tog trenutka otvorili su put boljoj zaštiti mađarskih prava te promicanju temeljnih vrijednosti mađarske nacionalne manjine, a u svojoj misiji ustraju i dalje. 30 godina je zaista dovoljno dug period da i mađarska zajednica u Hrvatskoj upozna sama sebe, ali i da nas drugi upoznaju, i mi smo zaista jedna dosta homogena zajednica prije svega postali. A s druge strane, uspjeli smo u onom temeljnom naumu, a to je da svi članovi Demokratske zajednice Mađara Hrvatske imaju priliku istovremeno služiti svoj narod, dakle Mađare ovdje u Hrvatskoj, i istovremeno mogu biti dobri i lojalni državljani, građani Republike Hrvatske. U tih 30 godina, dodaje, uspjeli su proći sve ono dobro, ali isto tako i loše. Bilo je tu i puno izazova, među kojima se prije svega ističe Domovinski rat. Zašto smo ovdje u Hrvatskom narodnom kazalištu? Lako je bilo moguće da kazalište koje je 16. studenog 1991. godine do temelja izgorjelo zločinačkim bombardiranjima, danas izgleda ovako lijepo, da je to onda moguće i za mađarsku zajednicu u Hrvatskoj. A drugi, najgora stvar koja nam se u 30 godina dogodila je bio pokušaj umjetni podjele mađarske zajednice u Hrvatskoj. Evo, mi smo to u zadnjih 5 godina uspjeli riješiti, uspjeli dogovoriti unutar zajednice, i na taj način smo uspjeli postati još bolji partner i vladi Republike Hrvatske i vladi Mađarske. Koliko su jaki odnosi između Mađara i Hrvata potvrđuje i činjenica da se ove godine obilježava i 50. obljetnica od kada je grad Osijek s Pečuhom potpisao povelju prijateljstva. To je bila prva povelja o prijateljstvu koju je grad Osijek s nekim sklopio, i evo, osim te formalne povelje, rekao bih da imamo da se prijateljstvo možda pozna u nevolji najviše, a to je bilo 1965. kad je u Mađarskoj bilo previranja i kad su njihovi građani došli k nama u Hrvatsku, odnosno u Osijek, a isto tako i za vrijeme našeg Domovinskog rata i naši ljudi su potražili sigurnost u Mađarskoj. Evo, to je oznaka uistinu pravoga prijateljstva. U Lijepoj našoj danas živi oko 10.000 Mađara, od čega ih je najviše na području Osječko-baranjske županije. U gradu na Dravi od 1999. djeluje i Prosvjetno-kulturni centar Mađara, što znatno pridonosi očuvanju kulture i tradicije ove nacionalne manjine. Mi imamo tu dva stupa, to znači prosvjeta i kultura. I zahvaljujući vladi Republike Hrvatske mi imamo odlične uvjete, i samo je na nama kako ćemo iskoristiti te uvjete. I ako ćete doći jedan put u Mađarski centar, vidjet ćete koliko djece imamo. Mi smo jako, jako ponosni na to da smo mi Mađari tu u Hrvatskoj, i naravno ta dva temelja mi jako, jako njegujemo. I ako bolje pogledamo, sve više i više djece ima. Svi oni u centru imaju priliku steći i obrazovanje na materinjem jeziku. U sklopu naše ustanove imamo vrtić, osnovnu školu, srednju školu, i zahvaljujući našoj vladi sad imamo i učenički dom. To znači da ako svoje dijete upišete sa 3 godine, može do mature na mađarskom jeziku po takozvanom A modelu. Znači, nastava se odvija na mađarskom jeziku, ali naravno po hrvatskom programu. I naš cilj je da iz raznih osnovnih škola, iz Luga, Zmajevca ili iz Korođa, poslije 8. razreda djeca upisuju u našu ustanovu. Želja im je u sve to usporiti asimilaciju, što planiraju postići daljnjim razvojem kulture, obrazovanja, ali i gospodarstva, kako bi se stvorili još bolji uvjeti za život Mađara na ovom području, čulo se na svečanoj sjednici. Šećerna bolest, poznata još je kao globalna epidemija, iz godine u godinu pogađa sve veći broj osoba. Jedan je to od vodećih zdravstvenih problema, kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj, pri čemu se ova bolest nalazi među 10 vodećih uzročnika smrti. Kako bi se ukazalo na važnost prevencije, ali i usvajanja zdravih životnih navika, u Osijeku je obilježen drugi hrvatski dan šećerne bolesti. Jesi jeo šta danas? Gospođo, jesi, a što si točno jeo? Ja sam tijesto sa krompirom i kokanom mesom. A super, znači tlak ti je 5-7, što je znači odličan tlak s obzirom što si jeo. Dajte mi lijevu ruku. Znači, evo, još će ti kolegica izmjeriti tlak, ali ovo je stvarno odlično. Osječki trg Slobode ove je subote pretvoren u ambulantu na otvorenom. Mjerila se razina glukoze u plazmi, visina krvnog tlaka, zasićenost krvi kisikom, jer bolje je spriječiti nego liječiti,
pogotovo kada je u pitanju dijabetes, jedna od najčešćih bolesti u Hrvatskoj. 3,9 šećer, nisam mjerio godinama, nemam pojma, izgleda je dobro, super. Sad idem mjeriti tlak tamo, ovdje ne mjere tlak, da vidimo kakav je tlak, ali bit će dobro, dobar sam. U svakom slučaju je to dobro, pogotovo za starije ljude, koji se ne mjere vjerojatno ili nemaju kod kuće. Ja sam jedan od primjera baš da sam sve ono strado sa povišenim šećerom i sa stradala gušterača i izgubio vid i tako sve. Kako brinete o svome zdravlju? Kako pokušavate barem spriječiti daljnji razvoj? Uglavnom cijeli dan šetam. Cijeli dan šetam i ono, kontroliram obroke i način života. Dobre su mi vrijednosti, a uputila sam se ovdje zato što moja sestra ima šećer, pa onda ja uvijek se kontroliram kad imam priliku. Šećerna bolest mnogima je poznata kao globalna epidemija ili tihi ubojica, jer pogađa sve dobne skupine neovisno o spolu. A koliko se teško s njome nositi, najbolje znaju oni koji se s ovim problemom bore već neko vrijeme. Moram vam reći, ne zbog brojki, nego da je dijabetes jako nezgodna bolest. Mogu govoriti u ime svoje jer sam dugo godina dijabetičar i zahvaljujući stvarno, ajde da kažem, uz pomoć medicinskog osoblja dobro držim šećer i dobro držim pod kontrolom. Ali je to bolest gdje se ne primijeti, ne zna. Ljudi ne znaju puno da imaju šećernu bolest. Ipak neki simptomi postoje. Klasični simptomi koji su jače izraženi, znači pojačano žeđanje, mokrenje, glad, može biti gubitak na tjelesnoj težini, znači promjene nekakve na koži, čak i smetnje s vidom, to su oni prvi simptomi koji idu. Isto tako kao i znakovi niskog, to su visoki šećer, ali isto i znakovi niskog šećera mogu već biti nekakav predznak za nastanak šećerne bolesti, kao što su tresavica, znojenje, isto tako glad i smetnje s vidom. Uzrok je najčešće genetski, no za pojavu i razvoj ove bolesti u mnogo slučajeva krive su i loše životne navike. Rješenje je, ističe struka, prije svega u prevenciji. Već kod vrtićke dobe male djece pojačati tjelesnu aktivnost, uvrstiti u prehranu namirnice koje imaju niski glikemijski indeks, znači povrće, voće, zatim cjelovite žitarice, zdrava mesa, zdrave masnoće, i takvim navikama svakako i naravno pojačanom tjelesnom aktivnošću, tim svim zdravim navikama mi ćemo pokušati prevenirati i uspjeti sigurno kod velikog dijela stanovništva prevenirati nastanak šećerne bolesti tipa 2. Sve ovo Osječani su mogli saznati u sklopu obilježavanja drugog Hrvatskog dana šećerne bolesti, koje organizira Društvo za zaštitu od dijabetesa i Regionalni centar za dijabetes KBC-a Osijek u suradnji s partnerima, među kojima su i članovi Udruge studenata medicine Kromsik. Odlučili smo se uključiti prije svega zbog same osviještenosti kako starijih, tako i mladih prema hipertenziji, ali isto tako i visokoj količini glukoze u krvi, jer prije svega na ovakve događaje dolaze stariji, a mladi se toliko baš ne uključuju, tako da mislim ima svega i ljudi kojima smo otkrili neke visoke razine glukoze u krvi, a da uopće nisu ni znali, tako da treba osvijestiti kako i one starije koji se paze, tako i one mlade. Ovakve akcije izvrstan su primjer da briga o zdravlju može biti vrlo jednostavna, te da uz malo truda, volje i redovitu kontrolu možemo spriječiti posljedice mnogih bolesti. U nastavku vijesti vodimo vas na Osječki festival cvijeća, koji se ovoga vikenda održava u svom 6. izdanju. Osječki park Kralja Držislava ponovno je pretvoren u malu cvjetnu tržnicu, a za sve posjetitelje organiziran je i bogat popratni program. U pravu cvjetnu ulicu pretvorena je pješačka i biciklistička staza uz poznati Osječki park zelenila. Unatoč kišnoj prognozi na Osječkom festivalu cvijeća ovoga subotnjeg prijepodneva okupilo se mnoštvo posjetitelja i izlagača koji su izložili svoju bogatu cvjetnu ponudu. Imamo najviše sukulente, kaktuse i par trajnica. Zašto ste baš to izabrali za današnju prigodu? Pa zato što imamo najviše sad. Na tržnici smo ostalo prodali, pa sad ovoga imamo dosta. Šta kažete evo na ovakve događanja i festivale? Jako dobro, jako dobro. Svake godine treba dva puta biti. Dolazimo iz Malog Bukovca, iz Varaždinske županije. Evo, pripremili smo se sa svim i svačim. Imamo ljetnice,
balkonsko cvijeće, imamo nešto i za sunce, nešto trajnica i za mandevile, što je jako posebno. Kako to da ste baš došli u Osijek, evo dosta je daleko? Pa sviđa nam se. Sviđa se i brojnim posjetiteljima koji su već na otvaranju stigli na ovaj Osječki cvjetni festival. Pa evo ja iz kreveta pravac došla, malo mi je rano inače, ali prvo popijem kavu, sad još i nisam, ali dobro, idem sad ovo prvo vidjeti, dok se možda kiša ne najavi ili ne dođe, pa da onda se tu rasteraju. I sad sam došla, vidim, prekrasno je, ja jako volim cvijeće i uživam i sad ću se nešto izabrati što bi se kupila za u kuću, malo nešto moram aranžirati, tako. Jako volim cvijeće i lijepo je, ima svakakog cvijeća, prekrasno je. Stvarno, jedno sam si već i kupila. Što je to? Egipatska zvijezda za kamenjar. Ajde. Evo. Jeste imali to? Ne, nisam imala. Evo je. I je li skupo? Pa, ja drugog luksuza nemam, 3 eura je, nije bilo mi tako pretjerano. Kupila sam hortenziju mami za majčin dan sutra. Baš lijepo. To mislim da će ju jako obradovati. A ja ljubim sukulente pa sam nakupovala sukulenata. Doduše i ubijem ih redovito svake godine, ali uporno pokušavam i svake godine dobijem novi sajt pa možda će ren upaliti. Kako se čini ovo tu? Pa prekrasno. Mislim da nam ovih događanja treba više. Unatoč krizi, interes za cvijećem i dalje postoja, što posebno veseli i organizatore festivala Grad Osijek i turističku zajednicu grada. Veselimo se obzirom da ove godine imamo zaista najveći broj izlagača, njih 51, i to je ono što zapravo želimo pružiti našem gradu Osijeku, obzirom da ovakve manifestacije koje Grad Osijek zaista konstantno sa turističkom zajednicom organizira na području grada Osijeka upravo potvrđuje sve brojke u turizmu koje pokazuju da su sve veće i veće iz godine u godinu. Možemo reći da nam je izuzetno drago, jer osim bogate ponude, prigodne prodaje cvijeća i svega onoga što se veže na cvijeće, ovaj festival u Osijeku je poseban, a to je da u kreativnom i edukativnom programu sudjeluju učenici glazbene škole, plesnih skupina, ali i različitih udruga. Manifestacije su postale sastavni dio ponude svake destinacije, stoga nas veseli što smo dio ovog projekta, ali i svih ostalih manifestacija kojih je zaista pregršt u nadolazećim danima. Festival je otvoren i sutra. Ukoliko ga posjetite od 11 do 12 sati, možda vam se posreći i pokoj i poklon iznenađenja od izlagača. A u slaneničkom ozračju protekao jučerašnji dan u osječkom prigradskom naselju Cvjetno, koje je obilježilo dan mjesnog odbora i proslavilo crkveni gol župe Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Najmlađi je to mjesni odbor u gradu Osijeku. I u slavlju uvijek prvo u mislima s onima koji su dali živote za slobodnu Hrvatsku. Svečano su u povodu dana mjesnog odbora položeni vijenci i upaljene svijeće za poginule branitelje pod na spomen obilježja u Cvjetnom naselju. Održana je i svečana sjednica vijeća mjesnog odbora na kojoj su se čuli planovi za ovu godinu. Tu mogu reći da imamo dobrih vijesti. Dakle, kad krenemo s onim što je učinjeno, kroz proteklu godinu planirali smo i projektirali, prijavili na NPO, odnosno Nacionalni plan oporavka i otpornosti, potpuno novi vrtić ovdje na ovome području. Ta sredstva su odobrena, odnosno projekt je odobren od strane Vlade Republike Hrvatske, jedan od 5 takvih projekata u gradu Osijeku. Ove godine, dakle, odnosno vrlo brzo će početi radovi. Novi vrtić u Cvjetnom biće kapaciteta 92 mjesta, a procijenjena vrijednost radova je 1.600.000 eura. Ta investicija, kako je rečeno, u značajnoj će mjeri povećati kvalitetu života u ovome dijelu grada. Kad govorimo o infrastrukturi, ovdje svakako valja spomenuti da su u prošloj godini tucaničke ceste na području ovog mjesnog odbora, konkretnije u Briješću, dakle zelena i tiha ulica asfaltirane, da u ovoj godini na isti način planiramo ulicu Jorgovana i Grobljansku ulicu asfaltirati, dakle ukupna vrijednost tih projekata je negdje oko 120.000 eura i to su bili dugogodišnji zahtjevi ljudi koji tamo stanuju.
A posebno je svečano bilo u crkvi Svetog Leopolda Bogdana Mandića, u kojoj je svečanim euharistijskim slavljem proslavljen crkveni god tamošnje župe. Prva je to župna crkva koja nosi ime Svetog Leopolda Mandića, koji se smatra jednim od najvećih svetaca katoličke crkve posljednjih stoljeća i najslavnijim svecem u hrvatskom narodu. Inače, Cvjetno naselje prije izdvajanja u zaseban mjesni odbor prije 15. godina bilo je dio osječke gradske četvrti Industrijska četvrt. Fudbal klub Osijek iza sebe ima uspješnu sezonu i nakon povratka u elitno društvo skoro su iznenadili aktualne prvake i plasirali se u polufinale doigravanja. Osječani su tjesno poraženi u trećoj utakmici doigravanja, a u svojim redovima imaju dva ponajbolja igrača lige, Brazilca Vitora Limu i najboljeg strelca prvenstva Andreja Pandurevića. Andrej Pandurević, osječko je dijete i cijelu je karijeru odradio u svom klubu punih 11 godina, a ova posljednja sezona bila je i najbolja do sada. Sa 23 pogotka bio je prvi strijelac lige i svojim je nastupima uvelike pomogao momčadi da napravi odličan rezultat u konkurenciji najboljih klubova. Znao sam samo da sam sposoban za to, išao sam iz treninga u trening, iz utakmice u utakmicu, vjerovao u to, pokušao pomoći suigračima ekipi na najbolji mogući način. Evo, nadam se da sam uspio, iako ja još mislim da tu ima prostora za napredak i da mogu još bolje sigurno od toga. Uz Andreja drugi strijelac i ponajbolji igrač lige je Vitor Lima, osječki Brazilac. Iako su mnogi sumnjali u ekipu može li se nositi u elitnom razredu s drugim klubovima, Osječani su ih sve demantirali i sezona je bila vrlo uspješna, te je samo malo sreće pa i širine nedostajalo na klupi da se u trećoj utakmici četvrtfinala iznenadi trostruki prvak na njegovom terenu. Mi smo prije početka sezone znali da imamo igračku kvalitetu, godinama to igramo, iskusni smo, znamo što nas čeka na terenu, van terena. Tako da to nije bilo upitno što se tiče naše strane, to je sad smo samo potvrdili možda i nekima koji nisu vjerovali javnosti, ali meni je najbitnije da smo sami sebi potvrdili. Da, to što kažete, iduća sezona, mi se ne trebamo zaletiti sa nekim prevelikim najavama, trebamo ići samo trening po trening, utakmicu po utakmicu. Bit će opet, ja već sad znam da će biti, kako se kaže, krvavo teška liga iduće sezone kao i ove, ali nadam se da ćemo biti spremni, to je siguran sam da ćemo biti spremni, opet se prezentirati u najljepšem svjetlu. Nakon 1-1 u doigravanju, s novo vrijeme Makarska, u trećoj utakmici u Makarskoj Osijek je vodio sa 3-0 i 4-1 i na kraju izgubio sa 7-5. Presudila je širina na klupi koju prvaci imaju, a Osijek je bio oslabljen jer primjerice neki igrači radi posla poput Čavara i Popovića nisu mogli doći na utakmicu. Da su bili kompletni, vjeruju bijelo-plavi kako bi se plasirali u polufinale. To je ono na čeg se na kraju fucal i općenito sport svodi, pogotovo ekipni, na širinu kadra. I eto, nažalost, u zadnjoj toj trećoj odlučujućoj utakmici u Makarskoj imali smo vodstvo od 0-3, od 1-4, ali igrali smo sa pet igrača i to je bilo jako teško održati taj tempo igre s obzirom na Makarane koji raspolažu prvo sa velikom kvalitetom i onda i sa širinom kadra. U ovoj sezoni ipak se slika fucala u Osijeku promijenila i sada većina igrača se bavi samo malim nogometom, pa je zato i došao taj rezultat, a na godinu bi situacija mogla biti još bolja. Kada bi svi igrači bili profesionalci, Osječani bi zasigurno već došli do nekog trofeja. Fucal raste i po popularnosti i kvaliteti, pa će tako od ovoga ljeta dva hrvatska kluba igrati u kvalifikacijama za Ligu prvaka, a isto tako i Zrinjevac je sve puniji, pa se i od sljedeće jeseni mogu očekivati pune tribine osječke dvorane, ali i vrhunski mali nogomet i borba za gornji dom poretka od strane Osječana. Nakon sporta pogledajmo kako nas vrijeme očekuje u nastavku vikenda u prognozi vremena Kristijana Božarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno oblačno, povremeno s kišom. Puhat će umjeren jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura bit će od 9 do 12, najviša dnevna od 15 do 18 Celzijevih stupnjeva.
Nedjelja će u Osijeku i okolici biti oblačna i povremeno kišovita. Vjetar umjeren, jugoistočni. Temperatura ujutro između 10 i 12, danju od 16 do 18 celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti nepovoljna. U ponedjeljak će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja, ponegdje uz malo kiše ili lokalni pljusak. Vjetar slab do umjeren, južnih smjerova. Jutarnja temperatura od 10 do 13, najviša dnevna od 19 do 22 celzijeva stupnja. Utorak donosi pretežno oblačno vrijeme, ponovno s kišom. Puhaće umjeren istočni vjetar. Temperatura ujutro od 11 do 14, dok će se dnevne vrijednosti kretati između 17 i 20 celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.